U budimpeštanskom hrvatskom vrtiću 27. rujna su održali već uobičajeni sajam Svetog Mihovila. Vrtić je na jedan dan postao velika tržnica na kojoj su se nudili lepeze, papirni zmaj, košara puna bombona, plastični i drveni nakiti te još mnogo zanimljivih stvari. Program je započeo pjesmom koja je slijedio dječji žamor, prodaja i kupovina. Svake godine organiziramo taj dan ovdje u vrtiću u Hošigu i sad je vašar, sad je sajam, sad kupuju i prodavači su djeca i kupci su djeca, prodajemo sve one stvari što smo sa djecom radili ili mi sami. I koliko ste pripremili za današnji dan? Pa uvijek kad smo imali malo vremena, 2-3 tjedna dok smo to napravili. I što su mogli ovdje kupiti djeca? Pa mogli su kupiti mali avione, mali prstene, onda leptiriće mali, sve one stvari koje mogu ovaj poklon dati i za roditelje, i za sestre, brate, kod kuće, i za sebe naravno što su oni kupili. Bogata ponuda, rad ruku vještih teta te vrtićara koji su tjednima marljivo radili kako bi na ovom sajmu mogli ponuditi svoje proizvode. Naravno, i roditelji su pomogli, neki su pripremili kolače, a neki su ponudili plastični nakit za sajam. A kako su tekle pripreme za sajamski dan, upitali smo odgajateljicu koja je radila zajedno sa djecama. Pa mi smo izabrali takve stvari da pripremamo koji i oni mogu da učestvuju u ukrašavanju, u bojanju i tako. Na primjer, mi imamo ovog papirnog zmaja. Mi smo i pripremili, onda su oni tu lijepili što oni žele. Rezali su, lijepili ove košarice, to smo sa odgajateljicom pripremili. Oni su stavljali bombone, imamo tu viline konjice. Ovo su oni ukrašavali, mi smo im pomogli da se izrežu, da se zalijepe, a oni su ukrašavali sa ovim sjajnim ljepilom. I što su rekli djeca, čekali su već današnji dan? Da, jedva su čekali. Nažalost, imamo i tako koje nije uspjelo doći danas. Bilo je i plaća i toga svega, ali radi bolesti nije uspio. Da, jedva su čekali. Košari su već neki donijeli prije tjedan dana da se pripreme i tako da. Mališani su uzbudljivo čekali početak sajma i u velikoj buci su stali u redove kako bi došli do željene robe. Nakon velikog kupovanja upitali smo i djeca kako se osjećaju i kakvo blago su kupili na sajmu. Kako se zoveš? Babić Milan, znak mi je Bor. Lara. Varga Anita, znak mi je Loptica. Bori. Izabela. Juči. I kako si se osjećao i što si radio kao prodavač? Pa to da sam sve dao ljudima i 50 kuta je bilo sve što ima. I kako se osjećaš danas? Dobio. Dobro. A sad molim te pokaži meni da koji ti se najviše sviđa ono što si kupila. I ti kupila si već nešto? Ne, ja sam one. Ja sam to samo tamo. Tamo stavila. I želiš nešto kupiti? Da. Super. I što ćeš kupiti? Leptir. A ti što si kupila? Ja sam kupila samo dva stvarčice. Ovo i ovo. I to si sve sebi kupila? Ne. Jednu za mamu, jednu za sestru i jednu za mene. I nešto ćeš i ti kupiti? Da. I što si planirao kupiti? Pa skoro ću jedan papir avion, ali još nisam. Sajam Svetog Mihovila je već tradicionalno godišnje događanje u životu vrtića. Djeca se spremaju i s uzbuđenjem čekaju ovaj dan. A ne samo da čekaju, nego i pomažu u pripremama. Povratne informacije od strane roditelja su više nego dobre. Jedva su čekali da kada bude taj vašar gdje oni mogu kupovati i naravno uživaju i poslije dobit će malo kolače, popit nešto, malo ćemo i plesat danas poslije i onda idemo na dvorište, zatvorimo taj vašar. Iduće godine planirali smo da ne samo mi ovdje u vrtiću, nego roditelje da
se uključuje taj program. Naravno, onda poslije podne planiramo da napravimo i da malo i roditelji se malo druže, da malo se upoznaju i tako smo planirali. Nadam se da će nam to uspjeti.